prekršaj. Znači, prekršajcima mjesto zatvora nije. Da bi se trebalo na neki drugi način osigurati naplata te kazne, da li je to ovrha, da li je to nekako obročno plaćanje ili zamjena te kazne za rad za opće dobro. Ja mogu reći ovdje jedan podatak. Ovih 13.000 ljudi, kada bi platilo svoju kaznu, država bi ubrala oko 55 miliona kuna na konto tih kazni. Međutim, ako niko od njih ne plati kaznu, znači svi dođu k nama, direktni troškovi našeg zatvora su 9 miliona i 100 tisuća kuna. I onda koja je tu politika kažnjavanja i tako dalje. Umjesto da će da ubereš nešto, mi još i plaćaš. Žalostno bi bilo kad bi se država financirala iz zatvorskih i iz kazni i prekršajnih. Znači, to je jako žalostna slika jednog društva, jedne države, da se mi financiramo puno državni proračun na osnovi kazni i prekršajnih i tako dalje. Čujte, mandate i kazne su prihod proračuna. Ma jasno da meni to sve, ali to je jako žalostna slika onda. Da, ove kazne upravo, ugrožavaju mnoge obitelji. Znate, 3000 kuna prometnih prekršaja se prikupi na nekoliko potpuno nevažnih i neopasnih radnji. A sad još više? Da. Recimo, 3-4 tisuće, neko je, jedan kolega je nabrojio da za 4000 kuna treba napraviti nekoliko stvari koje su uglavnom zaborave. Dakle, uzmimo vozača koji zarađuje 4000 kuna i koji tu kaznu treba platiti. Pa logično je da će ići u zatvor, ako neće umeđu vremenu dobiti otkaz. Mislim, obitelj mora nešto jesti, mora imati svoj servis. Slažem se da je logično, ali ovoga je apsurdno. Naravno da je apsurdno, mislim da su kazne krajnje neprimjerene standardu u Hrvatskoj. Mi imamo općenito problem u društvu. Mislim da su bahate. Mi imamo problem u društvu, nemamo mi problem u zatvorskom sustavu. Zatvorski sustav je posljedica uzroka, uzrok je društvo. Znači, mi imamo problem u samom društvu. Tu među nama leži uzrok, znači buduće ubojice, kriminalci, lopovi, ovakvi nakvi. Tu je uzrok. Zatvor je samo posljedica. Jasne. Pa evo isto, mislim, zatvor, evo čovjek je rekao, mislim, miješaj se, ja sam bio dva ili tri puta sam vidio primjeri, se miješaju maloljetnici sa ljudima koji izdržavaju kazne, pa se dešavaju razne sramotne stvari. Pa recimo imate ljude koji imaju recimo dijagnozu šizofreničara koji je na odjelu zajedno sa ajmo reći normalnim osuđenikom i tako dalje. Mislim, to je opći raspad sistema. To je raspad sistema. Mislim, vidite da ste vi načeli novu temu o kojoj ćemo sigurno razgovarati. Možda ste dali ovako jedan vrlo dobar zaključak današnje emisije. Hvala vam svima što ste došli danas. Vas nećemo zatvoriti ako dođete i ako imate priču, zato dođite nam. Hvala vam lijepa.